Može. Lijep pozdrav svima i dobrodošli u našu novu kuharicu. Danas se nalazimo u Goličkoj Gorici, smo došli kako bi nam gospođa Gordana pokazala kako napraviti domaće mlince. Pa pogledajmo. Thank you.
Naši mlinci su gotovi. Nadamo se da vam se svidio naš recept. Mlince možete poslužiti uz svinjsko pečenje, patku, gusku, što god vi odaberete. U slast!